Poštovani gledatelji, u programu Slavonsko-brodske televizije pozdravljamo Roberta Adrića, voditelja kulturno-umjetničkog društva Ravnica iz Starih Perkovaca i također voditelja kulturno-umjetničkog društva Perkovčanih iz Novih Perkovaca. Roberte, dobar ti dan, lijep pozdrav i dobrodošao. Dobar dan svima gledateljima Slavonsko-brodske televizije. Povod za ovaj razgovor je zapravo nesvakidašnji nastup ova dva kuda koji su u ime Slavonije i Baranje, dakle predstavili su Slavoniju i Baranju na državnoj smotri folklora u Sisku prošloga tjedna. I na neki način to je zaista raritet. Dva kuda koje ti vodiš da su imala čast i priliku predstavljati u Hrvatskoj, dakle i široj javnosti, prije svega slavonski folklor, a onda i ono što je znamenito perkovački folklor. Da, je, evo istina. Znači, kako sam zapravo novi u ovim voditeljskim vodama, pa je meni to jedan jako velika čast i poticaj za dalje. Znači, voditelj sam ta dva kuda i baš su ta dva kuda izabrana da predstavlja svoje županije na državnoj smotri, odnosno na 25. susretu hrvatskih folklornih ansambala izvornih skupina Hrvatske. To je bilo u subotu, znači Novi Perkovci su predstavili svoju Osječko-baranjsku županiju, a Stari Perkovci i Brodsko-posavsku županiju. Kad kažemo zapravo selo do sela, Stari Perkovci, Novi Perkovci, to je sve zajednički neki jedno selo u dva sela, u dvije županije, zanimljivo, a opet jedinstven perkovački folklor. Da, je, evo, Stari Novi Perkovci su selo pokraj sela, zapravo su u dvije različite županije, etnološki su jednaki, nazivom su vrlo slični jer su nastali jedno od drugih, ali se nalaze na dva različita područja. Folklorom su jednaki i to je bilo zapravo vrlo zanimljiva stvar. Tamo u Sisku je nastupalo 13 skupine iz cijele Hrvatske koji su osvojili pobjede u svojim županijama, koji su predstavili svoje županije. I sad su tako različit folklor iz cijele Hrvatske. Se pojave dva kuda koji imaju malte identičan folklor, ili tako? Jedan voditelj zapravo. I zapravo jedan voditelj, da, pa to je bilo i zanimljivo. Morao sam nešto napraviti da bi bilo zanimljivo, da bi bili različiti, pa su to bile onako neke finese koje smo morali napraviti da zapravo bude zanimljivo i publici, da je različito, da ne bude baš identično. To znači da su Stari Perkovci predstavili nešto starije, a Novi Perkovci nešto novije? Da, evo, to se dogodilo zapravo slučajno. Kako smo izabirali što ćemo obući od nošnje, tako se zapravo neplanirano dogodilo da su Stari Perkovci bili u nošnji koja je zapravo puno starija nošnja od one kombinacije koje su bili Novi Perkovci, pa nam je žiri to kao odmah primijetio, kao pitao je li to baš zbog naziva. Mislim, ne bilo je slučajno, ali ispalo simpatično. Riječ je zapravo jedne jedinstvene smotri, državne smotri koje organizira Hrvatski sabor kulture, znači to nije mala stvar. Da, definitivno, to je prekrasna stvar, 25. smotra Hrvatski sabor kulture, ono nešto najveće u Hrvatskoj što tiče folklora i mislim da je svakom folklorašu ili svakom kudu cilj doći do tako nešto, to je ono vrh u Hrvatskoj. Dobro, to je bilo natjecateljskog karaktera, ali opet jedinstveno, svaki kud je imao svoj izvorni folklor, znači nemjerljivo. Da, znači natjecateljskog je duha, pobjednici su se izabrali, bila je komisija koja je to birala, no kako smo rekli nam i komisija i sve, mi smo zapravo svi pobjednici, smo pobjedili u svojim županijama, tako da. Tradicija folklora u Starim Perkovcima je stoljećima duga, sam kud postoji nekih 30 i nešto godina, ali tako. Međutim, što bi rekli vi Perkovčani, kod vas se pjevalo i plesalo dok je vika i svita. Da, definitivno. Pa ovaj sadašnji postav, sadašnji kud Ravnica, osnovao se prije, na godinu će biti 25 godina, no naravno prije toga je postao i bivši kud koji se svoje vremena ugasio i onda nakon toga pokrenuo ovaj, no kao i u svakom slavonskom selu, ples, pjesma, folklor je od uvijek u selu, tako da je kud samo taj koji sad dalje promiče i koji drži da se ne zaboravi. Novo Perkovčani su nastavili ipak svoju tradiciju koja je nešto ipak mlađa. Da, evo, isto jedna zapravo jako, jako lijepa stvar što meni jako puno znači, što su Novi Perkovci osnovani prije godinu i pol dana. I za godinu i pol dana ovako veliki uspjeh, zapravo da su nas izabrali da mi predstavljamo svoju županiju, to je posebno lijepo. Ono što me također zanima, to je da si evo i ti osobno već dugo u folkloru od svojih osnovnoškolskih dana. Kako si rekao, što tebi to osobno znači? Prije svega, što ti znači ovaj nastup na ovakvoj državnoj smotri kao što je ova bila u Sisku? To je neki način priznanje tvome radu, a i što ti znači zapravo cijela ta priča baviti se folklorom? Pa da, pa evo, znači ja sam u folkloru jako dugo,
ne mogu reći da ja taj folklor volim, ja taj folklor živim i ne znam drugačije la živjet. Kažem, meni je posebno ovo čast zato što nisam voditelj dugo i nisam možda imao toliko samopouzdanja u tim voditeljskim vodama, no ovo mi je stvarno onako nešto jako lijepo što mi je vjetar u leđa definitivno i što mi ne da odustanem, nego da dalje napredujem i da dalje okupljam mlade i radim s njima. Zapravo iz Novih Perkovaca, a zapravo radiš i u Starim Perkovcima, kako smo rekli, selo do sela. Ovi u Starim Perkovcima su ti dali zapravo povjerenje da vodiš njihov kud, upravo iz razloga što si se istaknuo kao jedan vrlo revan član, dobar počimač, pjevanja i vrstan plesač. Pa da, pa evo, moji počeci jesu u Starim Perkovcima, znači to je moj kud koji me odgojio. Majka mi je iz Starih Perkovaca, tako da je to i moj kud. Često znam kad me pita odakle si, ja kažem iz Perkovaca. To se podrazumije jedni i drugi Perkovci, tako da, da, Stari Perkovci su definitivno moj temelj. I tako je, kako sam tamo bio plesač tolike godine, kada se dogodila potreba za voditeljem, mene su izabrali. Dobro, što općenito misliš o tome da se mladi zapravo bave time? Nekako to je više znakovito na selima, da mladi zaista žive taj folklor i tu tradiciju i te običaje. Međutim, evo, današnja urbana mladež, pogotovo u manjim i gradskim sredinama, kao da ne poznaju to dovoljno. Zašto je to tako? Pa evo, šta ja znam, čak često znaju reći kako je to izumire ovo, no, ali ja se ne bih s tim složio, možda jer sam u tom svijetu, pa jako puno mladih znam i nisu naši kudovi mali, općenito, živi to još uvijek, kako u selima, tako u gradovima, naravno to je u selima nešto izvornije, pa možda i zastupljenije, ipak to se odgaja od malena, od rođenja, ako ti u kući, mislim, ne znam, naša sela su još velikim dijelom šokačka sela i to se još uvijek vidi. Evo, primjer Starih Perkovaca, gdje stvarno ja ne mogu se požaliti, ne mogu reći da nema mladih, to je stvarno kud kojem je velika većina mladi, prije jedno dvije godine se dogodila smjena generacija i to je sad zapravo jako lijepo za vidjeti, došlo je jako puno mladih. Naravno, tu imam jednu stariju ekipu, moje predivne žene koje zajedno rade sa mladima, to je 13 žena koje rade zapravo u svojoj pjevačkoj skupini, no dio su kuda i kad god se nastupa zajedno sa mladima, jer ne bi kud bio da nema izvorni kud, ali tako, ne bi bio da nema starih članova, a opet tu su i mladi da to nastave, da uče od njih. Tako. Da, dok su bake žive, to će i živjeti, ali na neki način zahvaljujuš njima se prenosi na mlađe naraštaje. Znam da imaš i u kudu dobru dječju sekciju. Znači, oni su budućnost kuda. Da, evo, imamo u Starim Perkovcima i dječji kud. To vodi učiteljica njihova, kako oni kažu, Ana. Kada se pokrenulo prije nešto više od godine dana, ako se ne varam, mali kud, bilo ih je preko 50, stvarno ono prekrasno za vidjet. Sada su imali malu pauzu preko ljeta, kreću ponovno, tako da evo i u malom kudu ima budućnosti. Definitivno si i ti budućnost. Uz to što se baviš i folklorom i vodiš dva kuda, odličan si student i to je na dva fakulteta, k tomu još i radiš u Slavonskom Brodu. Kako se to stigneš? Ne znam, često si ja to pitam, ali evo jednostavno, tako sam naviko živjeti da ne možeš živjeti besposleno. Studiram, još završam fakultet. Tu sam ujedno i počeo kao student raditi. Sad kad završim, kad diplomiram, da ću uskoro naći posao. Evo, ne znam, tako je od uvijek. Nikad nisam baš bio osoba koja je sjedla kod kuće i vikala da mi je dosadno. Često putujete s kudom. Gdje ste sve do sad bili? Da, teško je reći gdje smo sve bili, pogotovo što sam aktivan u više kulturno-umjetničkih društava, stalno se negdje putuje. Evo, možda najsvježije, najzanimljivije za reći, Stari Perkovci su bili ovo ljeto u Budvi na jednoj prekrasnoj smotri gdje smo doživjeli tu Budvu koja je vrlo poznata, jel tako, i turistički jako popraćena i to će zapravo sad ostati jako dugo u sjećanju, pogotovo za ovakvu jednu mladu ekipu kojima je to bilo ono, wow. Da, evo, pratim već dugo godina razne kudove diljem Brodsko-posavske županije i zaista evo, mogu utvrditi na osnovu što sam vidio da su Stari Perkovci jedni od zaista najjačih kudova. Dok Perkovci ne zapivaju Bečarac ili Cvetovac, nema prave pjesme, zaista to tako je. Pa evo, ima jako puno kvalitetnih društava u Brodsko-posavskoj županiji, ali Perkovci su uvijek bili poznati da nas je puno. Nas je uvijek puno, to je jedan veliki kud. Hvala Bogu, neka je tako. I po tome je uvijek upada u oči i uši drugima. I
drago mi zbog toga, naravno. Plešeš i u Strizivojni, oni su te znači posudili. Pa da, evo, ne znam, te sve tako nekako kroz život dođe spontano, da Strizivojne pa prije dobrih 7-8 godina, kao još srednjoškolac, ono, zainteresan za sve živo. Ne, čak točan način kako sam došao do tamo ni ne znam, jednostavno povuklo je prijatelj, pozvao, hajde dođi pomoć, vamo tamo, i evo osta tolike godine i to je ono isto moj kud u kojem Strizivojna na moje treće selo. Dobro, kroz zapravo angažman u kulturno-umjetničkim društvima u tri kuda kažeš stječu se i nova prijateljstva, nova poznanstva, vjerujem da imaš podršku i od svojih najbližih u svemu tome i da ti na neki način guraju da nastaviš. Pa je, definitivno je, ne bi to ništa ovako bilo da ja nemam podršku, znači moji roditelji su u tome, ne mogu reći baš jednako kao ja, ali velikim dijelom podrška maksimalna. Dok sam bio srednjoškolac, dok nisam imao ni položen vozački ispit, to nije bio problem svaki dan voziti na probe. Kad god se negdje putujem, jel, dok sam bio mlađi, nikad nije bilo kakvih problema. Ali on, takvi su zapravo i oni, pa sam, evo, kad često znam reći na koga si, pa evo na koga sam. imaš svoju nošnju? Da, pa bavim se, dajmo reći, etnologijom, amaterskom etnologijom, istraživanjem svoga kraja. Sakupljanjem nošnje, imam svoju zbirku nošnje iz svog kraja, ponešto i sa strane i tako. To je pretežno Đakovština, ali tako kad je nošnje u pitanju, ima nešto i Malobrodskog Posavlja? Pa zapravo, evo, to je mala možda specifičnost, ako ćemo o Novim Perkovcima, dakle zapravo jesam, jel'a, mi pripadam Đakovštini, prigradsko naselje smo grada Đakova, no po nošnji nismo Đakovština, mi smo vinkovački tip nošnje, kao i stari Perkovci, to je znači taj niz vinkovačkog kraja nošnje, nas zapravo zovu prikreci ili graničari, jer imamo graničarsku nošnju, znači na granici Đakovštine, nošnja vinkovačkog tipa, ima utjecaj naravno i Brodskog Posavlja s ove strane Đakovštine, no evo mi smo u tom nekom trokutu, kao kažu, između Đakova Osijeka, odnosno ovdje Broda i Vinkovaca. Pa je, kažem, vrlo zanimljivo to da imamo zapravo vinkovački tip nošnje. Tu smo među zadnjim selima koje se tako nose. I Robert, za kraj, tvoja poruka, evo, svim mladima, prije svega tvojim vršnjacima i novim naraštajima koji tek dolaze, djeci, što i kako trebaju činiti, kako čuvati običaje, tradiciju i folklor, pjesmu i plesove ovoga našega kraja i kako se priključiti, kako se uključiti u to? Kako ih motivirati? Pa evo, jako puno radim na tome da motiviram ljude da se pridrže oku, naravno, što je zapravo zadatak voditelja, osim tog vodilačkog dijela, da ih privuče članove, da nikad nije dosta članova, uvijek netko fali, uvijek još. Ne znam, često se znao čuti od i starih ljudi, ali dosta od mlađi, da kažu ko se odgoji u kudu, to je prava osoba. Naravno, ne podcjenjujem one koji se ne odgoje u kudu da nisu, ali kulturno-umjetničko društvo je nešto jako lijepo, tu mislim da nema negativnih stvari, to je onako gdje se zapravo dijete, ako je od malena, stekne jednu jako lijepu kvalitetu i svako je dobrodošao u kudu, nikad neće doživjeti da nisi prihvaćen, da će te netko izbaciti zbog nečega, svi su dobrodošli. Pozdrav svim tvojim članovima i puno uspjeha, želim još puno putovanja, još puno predstavljanja Slavonije i Baranje diljem svijeta. Hvala lijepo. Rusija propada. 24-godišnji Brođanin Juraj Kirchhofer, student 5. godine studija medicinske laboratorijske dijagnostike, najbolji je turistički animator u Hrvatskoj. Priznanje za djelatnika godine na danima hrvatskog turizma kruna je njegova dosadašnjeg 6-godišnjeg sezonskog rada u turizmu. Pa svakako mi puno znači, jer gledajte, ja sam već 6 sezona u ovom poslu turističkog animatora, već sam sad čak i, ajmo reći, u stepenicu koju više otišao, jer sam prošle godine bio voditelj jednog animacijskog tima gdje je bilo 26 animatora,
ali svakako mi dođe i znači jako puno, jer to je jedno veliko i lijepo priznanje za ovaj čitav rad, naravno i pohvale idu mom cijelom timu koji su pridonijeli svemu ovome, ali naravno i svim onima koji su bili sa mnom na tom putu. Evo, posljedice mogu pozdraviti sve, znači iz Samarkanda, Hrvatska, iz firme, koji su jednostavno ulagali, prepoznali moj potencijal i radili sa mnom da postanem ovo što jesam. Biti turistički animator, kaže Jura, i znači zabaviti turiste i učiniti njihov boravak u nekoj turističkoj destinaciji što ugodnijim i zanimljivijim. Poželjno je da kako znati i što više stranih jezika. Ali ono što pravog animatora zapravo definira je ta nekakva energija, jer bi to bilo po riječi animator onaj koji pokreće. Znači, neko ko će napraviti nešto, koji će pokrenuti cijelu tu priču, jednostavno ljudima cijeli taj boravak na moru napraviti još zanimljivim. I naravno, gosti u određenim rezortima, hotelima imaju u cijeloj toj display mogućnosti koje mogu obavljati su i bazeni i plaži, razne aktivnosti, ali animacija kao takva i tamo. I za djecu, za odrasle, za tinejdžere, tako da puno toga. I za puno toga što je Juraj postigao u ovih 6 godina, vrijedno priznanje uručeno mu je prije nekoliko dana na Hvaru. A cijela priča počela je, kaže, sasvim slučajno, još u dječačko doba. Pa to je zapravo jedna zanimljiva priča. Ja sam kao dijete ministrirao, išao sam par puta sa crkvom upravo u mjesto Zaton kraj Nina. I upravo tamo sam i upoznao animatore u tom Zaton Holiday Resort i to mi je onako na prvu ruku bilo vrlo zanimljivo i svidjelo mi se. Upoznao sam tamo jednog dečka, odnosno dečka iz Broda kojeg sam znao prije izviđen, vidio sam da on radi taj posao, pa mi je bilo ok, možda bi ja mogao probati malo otići na more, nešto si zaraditi. I tako je bilo. On mi je dao nekakve upute kako doći do toga. Otišao sam na prvi intervju, poslije toga na seminar, dobio posao i tako je krenula upravo ta priča. I evo, nakon 6 godina i dalje traje. Vrijednost nagrade tim je veća što ju je dobio mladić s kontinenta, suprotno očekivanjima kako su najbolji turistički djelatnici navodno samo na obali. Čak bi se iznenadili kad bi vam rekao baš ove godine u Zaton Holiday Resort, znači u timu gdje sam ja radio nas je bilo 4 iz Broda. I naš 4 iz Broda, 3 od toga smo bili na određenim pozicijama. Ja kao voditelj, jedna djevojka Bernarda Sviličić kao event menadžer i jedan dečko Adrian Popović koji je bio moj zamjenik dok mene još nije bilo na sezoni. Tako da ima nas Brođan, ima nas kako iz ovih dijela Hrvatske, kontinentalne Hrvatske, i čak bi se znali kad bi vam rekao i da su jako veliki potencijali upravo ovim ovdje ljudima. A uz ljudske potencijale bogati smo i brojnim, nažalost, neiskorištenim prirodnim potencijalima od kojih bi kontinentalni turizam itekako, smatra Juraj, mogao procvasti. Naravno, tu treba puno ulaganja, puno truda, a mislim da sad već veliki korak i napravljen. Kao što ste čuli sada na Hvaru je došla vijest da će sljedeće godine dani hrvatskog turizma biti upravo u Slavoniji, odnosno u Osijeku. Tako da je to jedna velika vijest i jedan veliko plus za sve nas ovdje, a svima poručujem, ako želite, to se može ostvariti, tako da samo naprijed. Juraj će se, kaže, nastaviti baviti turizmom. Nakon diplome nada se poslu u struci i povezivanju ova dva sektora, koja također imaju budućnost pod zajedničkim nazivnikom zdravstveni turizam. Uspjeh!